Domovinski pokret i na izborima 2025. godine, na lokalnim izborima, pokazao da je treća snaga u Republici Hrvatskoj, kao što smo pokazali da smo treća snaga i na europarlamentarnim izborima, kao što smo pokazali i na parlamentarnim izborima da smo treća snaga. Iako su nas svi govorili da ćemo nestati sa političke scene, ja vam sad kažem, usporedba Domovinskog pokreta, koji je jedino mjerilo za svaku stranku, 2021. godina, lokalni izbori, 2025. godina, lokalni izbori. Domovinski pokret je poručio bolje rezultate nego 2021. godine. Dobili smo grad Otok u prvom krugu, premoćno smo pobijedili HDZ, gradonačelnik Slavko Grgić, Domovinski pokret i u vijeću gradskom 8 mandata uzeli samostalno, imamo i vijeće. Ušli smo u drugi krug u gradu Vukovaru u kojeg ćemo pobijediti. Ušli smo sa prednošću, iako je se protiv Vukovara digla kampanja kod 90. godina. Udarali su sa sviju strana. Imamo mladog Domagoja Bilića i siguran sam u pobjedu za 2 tjedna u drugom krugu i gradonačelnik će biti Domagoj Bilić iz Domovinskog pokreta. Samo da vam napomenem, 2021. godine predsjednik sada Domovinskog pokreta Ivan Penava je išao samostalno u gradu Vukovaru sa svojom listom u kojoj je pobjedio, ali nije bilo Domovinski pokret. Sada Domovinski pokret ide i u Vukovaru kao Domovinski pokret i pobjedit će u drugom krugu. Što se tiče mandata županijskih, gradskih, općinskih, Domovinski pokret je uzeo oko 110 mandata, ne računajući tu gradske četvrti u Zagrebu i mjesne odbore u Zagrebu. Znači, što se tiče županijskih, gradskih, općinskih mandata, oko 110. Vukovarsko-srijemska županija, HDZ, koalicija s DP-om. Ivan Bosančić za župana, Darko Dimić, Domovinski pokret za dožupana. 44% u prvom krugu, u drugom krugu pobjeda za 2 tjedna, imat ćemo i dožupana u Vukovarsko-srijemskoj županiji. I kad to sve uzmemo, 2021. godinu, gdje nismo imali ni jednog gradonačelnika, ni jednog načelnika, ni jednog dožupana, i 2025. godinu i ove mandate koje sam rekao, koje smo osvojili, Domovinski pokret je treća snaga u Hrvatskoj. Može svako provjeravati, gledat i kažem, vidio sam kako puštaju balone preko medija, pojedine stranke gdje računaju cijele koalicije, gdje su išli u one kobasice, kako se kažu, koalicije i gdje računaju sve mandate. Ovo što sam vam ja rekao, ovo su mandati Domovinskog pokreta. Izlazili smo u Brodsko-posavskoj županiji potpuno samostalno. I za županiju, i za gradove, i za općine. U nijednoj koaliciji. I uzeli smo u Brodsko-posavskoj županiji 20 mandata. U Požeško-slavonskoj smo izlazili potpuno sami. Potpuno sami. Uzeli smo 20 mandata. U Splitsko-dalmatinskoj županiji, evo ga kolega Kukavica, uzeli su u gradu Imotskom 3 vijećnika Domovinskog pokreta. Grad Benkovac, isto samostalno, protiv HDZ-a smo išli, isto smo uzeli 4. Tako, u nekim koalicijama, poput Zagreba, išli smo sa svojim partnerima sa HDZ-om. Domovinski pokret je u gradu Zagrebu dobio 2 vijećnika u gradskoj skupštini. Tako, što se tiče lokalnih izbora, Domovinski pokret je pokazao i sada da smo stranka sa svim županijskim organizacijama, gradskim organizacijama, općinskim organizacijama i da smo napravili vrhunski rezultat.